Dobar tek. Od četvrtka za vas pripremamo ukusnu rolanu lopaticu bez kože, sniženu 25% na 32,99 kuna za kilogram, te kisele krastavce za samo 6,99 kuna za 380 grama. Lidl vam želi dobar tek. Lidl, više za vas. Početak dana dobro je vrijeme da se izmisli nešto kreativno. Već od četvrtka 2. listopada Lupilu dječja kolekcija. Šarene pidžame u dva dijela za djevojčice i dječake. Idealne za sanjare, samo za 34,99 kuna. Dvije majice sa šarenim uzorcima za djevojčice i dječake za 39,99 kuna. Udobne termohlače za djevojčice i dječake već za 59,99 kuna. Lidl, više za vas.